Mi ćemo sada o jednoj inicijativi koja je opet, koja se izrodila naravno iz cijele ove situacije uzrokovane koronavirusom. Jedna sjajna inicijativa, naravno već na državnoj televiziji idemo u školicu, na fakultetu još nismo smislili kako ići, ali su zato u vrtiću Rijeka smislili kako ići u vrtić i zapravo iz kauča, odnosno iz kuće. A malo će nam cijelu situaciju pojasniti naša gošća. Pozdravljamo studiju Natali Protulipac, poštovanje i dobrodošli. Poštovanje i vama, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima i gledateljicama kanala RI. Natali, možemo odmah na ti ovako malo da razbijemo ovaj, možda malo napetu atmosferu, ako ja, ali ne bi trebalo biti. Imamo li informaciju kad će djeca u vrtić? Nema je niko, ali možda vi imate ovako iznutra nešto. Za sada nemamo, ali eto, dok god još nemamo tu informaciju, snašli smo se i našli smo način na kako da nastavimo naš rad. Upravo to, vrtić kod kuće, nedavno je ovaj izašla ta inicijativa, odnosno nedavno već je zaživjela kod roditelja i kod svih onih koji žele biti dijelom te inicijative, ali pojasnimo odmah. Dakle, vrtić i Rijeka su tri odvojene cjeline. Tako, nije više vrtić Rijeka jedan zajednički, pa da ne bi došlo do nekih zabuna, ajmo malo razjasniti tu situaciju, ko može biti u toj Facebook grupi vrtić kod kuće. Tako je, dobro ste rekli, znači Dječji vrtić Rijeka se razdvojio na tri zasebne ustanove, to su sada Dječji vrtić Rijeka, Dječji vrtić Sušak i Dječji vrtić More. Ova Facebook grupa Vrtić od kuće je inicijativa isključivo djelatnika Dječjeg vrtića Rijeka i grupa je zatvorenog tipa i namijenjena je za roditelje, djecu i stručne djelatnike i odgojitelje Dječjeg vrtića Rijeka. Uh-huh. Koliko grupa trenutno članova ima? Ja sam malo pokušao ući u nju. Moja djeca idu u drugi vrtić i nisam uspio ući u tu grupu. Bilo mi nejasno, pa nije valjda da su otvorili grupu i nisam mogao pristupiti njoj, šta se kvragu događalo. Vrlo brzo smo razjasnili tu situaciju. Tako je, znači u grupu mogu ući isključivo roditelji naše djece i naši djelatnici. Da biste ušli, morate odgovoriti na pitanje administratora i prihvatiti pravila grupe, a pitanja su takva da znači isključivo ta ciljana skupina može ući u grupu. Baš iz razloga toga što je to nekako nastavak rada od redovnog odgojno-obrazovnog rada koji smo započeli u našoj ustanovi u vrtići. Vrtiću je ovo sada nastavak, a iz druge strane da podignemo razinu sigurnosti s obzirom da se i roditelji tu uključuju i objavljuju privatne video snimke i fotografije svoje djece. Uh-huh. Jeste li unazad, evo sad 40 dana, pomislite da će vam tako jedna društvena mreža toliko pomoći u vašem radu? Svi smo nekako zazirali od moći tog Facebooka, ali vidimo u ovoj situaciji koronavirusa stvarno se pokazao kao sjajan medij za eto pomoći, naći pomoć i zainteresirati možda neke ljude za određenu djelatnost. Tako je, zapravo nije nikome bilo to ni na kraj pameti, ali zapravo pomoglo je velike izazove nad svim našim djelatnicima i sigurno je to jedan nama bio poticaj da izađemo iz one naše zone komfora i da zapravo počnemo koristiti sve one mogućnosti koje nam se u današnjem trenutku pružaju. Osim ove Facebook grupe, aktivnije radimo i na stranici Dječjeg vrtića Rijeka, gdje se također mogu naći različiti sadržaji i članci i sve ono što je potrebno da pružimo podršku roditeljima u ovom trenutku. Uh-huh. Ajmo malo opisati ovaj grupu. Kako su sadržaji unutra, što se nudi, kako djeca reagiraju, kako roditelji reagiraju? Pa zapravo sama svrha i cilj te grupe je bilo da to bude jedno mjesto susreta svih naših roditelja i naših djelatnika i zapravo jedno mjesto razmjene ideja za kvalitetne aktivnosti kod kuće, a isto tako da nam omogući jednu komunikaciju i kontakt s roditeljima u ovom periodu kada smo razdvojeni. To nam je zapravo bila najvažniji cilj u ovom trenutku i zapravo da im damo jednu poruku da smo tu za njih, da mislimo na njih i da im želimo olakšati zapravo ovaj period razdvojenosti dok se ne vratimo u naše vrtičke grupe. Grupa za sada mislim da je otvorena 26. ožujka. I koliko članova trenutno broj? Trenutno je, negdje se bližimo brojci od 900 članova, što je izuzetno veliki porast unatrag nekoliko dana i čak bilježimo preko 160 objava. Tako da
Što rade ta djeca? Što, što je. Rekli ste da roditelji uploadaju fotografije, neka videa, što šalju, odnosno kako se ta djeca zabavljaju sad u ovoj korona krizi? Tako je, zapravo jako smo zadovoljni što su roditelji postali sve aktivniji, javljaju nam redovito koje su to igre koje djeca igraju kod kuće, koje su to igre koje smo mi predložili pa su oni ostvarili unutar svog doma. To su većinom različite igre, društvene igre, različite, naši balkoni su se u gradu Rijeci pretvorili u ne male likovne atelje. Suše se radovi, vjerojatno tako svih vrsta. Je. Dnevni boravci su pretvoreni u poligone za tjelesne aktivnosti. Djeca sve više sudjeluju u nekim kulinarskim pothvatima svojih roditelja i tako dalje. Koliko ova kriza, evo da se malo sada da je vratimo na neke druge teme, pa ćemo opet o djeci i roditeljima, koliko ova kriza iz vašeg profesionalnog djelovanja i onoga što ste učili izvlači ono najbolje od nas? Naravno, svaka kriza nosi nešto dobro i nešto loše, ali ova je dosta toga izvukla dobrog iz nas. Tako je, ono što sam sigurno spomenula, da koristimo one mogućnosti koje do sad nismo mogli. Za nas djelatnike je to veliki izazov, jer većinom i naš rad se temelji na kontaktu sa djecom, sa odgojiteljima, sa našim suradnicima, a ovo nam je omogućilo da nađemo neke načine umrežavanja i djelovanja i razgovaranja na neke druge načine. I zapravo za sad smo jako zadovoljni kako nam ide, a što se vidi po radu naše grupe. Otkritelja Natalije, kad se rodila ta ideja? Negdje još dok je onako vrtić bio pri kraju se znalo više da će biti zatvoren, ili na nekoj slučajnoj video poziv između neke grupe vas i djelatnika, kako je to upravo došlo? Tako se i dogodilo onog trenutka kad je naš, bez obzira što je obustavljen rad svih vrtića, mi imamo dežurni vrtić za dječji vrtić Rijeka, to je vrtić Potok, koji je u dežurstvu za prihvat djece, za roditelje kojima djeca rade. Međutim, onog trenutka kad su djeca sva ostala kod kuće, upravo to na jednom grupu Viber pozivu se dogodila ideja kako stvoriti komunikaciju sa roditeljima našim i sa djecom. I tako smo, zapravo grupa stručnih suradnika je pokrenula tu inicijativu Facebook grupe, a odgojitelji su se zatim uključili i vrijedno rade sada na tome. Ja ću zamoliti Režu, dok naravno razgovaramo sa Natali, da idemo pomalo, barem telefonski, u Italiju prema Padovi. Tamo bi nam se svaku trenutku trebao javiti i bivši igrač Rijeke, sadašnji Padove, Antonini Čulina, pa dok ne uspostavimo kontakt s Italijom. Natali, koliko je vas administratora? Vjerujem da ste sada opravdano svakodnevno i po nekoliko sati možda na Facebooku. I više desetaka sati, da, tako je. Za sada smo tri administratorice, kolegica Lijana Čavrak-Tomas, pedagoginja, i Nikolina Blašković, odgojiteljica. A ono što moram reći da je i u ovom trenutku sam način razvijanja ove Facebook grupe nas je na sve djelatnike motivirao dodatno, i sad su se oformile i radne grupe u kojima ćemo radimo na različitim projektima kako bi se ta naša rad naše grupe postao što kvalitetniji i sa raznovrsnim objavama i idejama za aktivnosti. Da li možda tu inicijativu preuzeo neki drugi grad, možda neka druga općina? Vjerujem da je vrlo brzo stigli upiti možda iz neke druge zemlje. Ali imate možda iz nekih susjednih zemalja, nekih koji se žele priključiti toj grupi? Vjerujem da eto, kroz neke prijateljstva i ostalo se saznalo za tu grupu. Da, zapravo jako puno se pročulo o našoj grupi i čak smo imali upite iz drugih zemalja, iz Srbije, iz Crne Gore, iz područja, svih područja Hrvatske, a puno naravno i roditelja, korisnika drugih vrtića u Rijeci. Što savjetovati tim silnim roditeljima koji su kući sa svojom djecom? Kako provesti te trenutke? Sad će ih stvarno puno biti, naravno, osim na ovoj vašoj inicijativi koju ste pokrenuli putem Facebooka. Međutim, nemaju svi možda tu mogućnost biti ili su iz drugih vrtića u gradu Rijeci. Koji je vaš savjet? Kako provesti to vrijeme? Kako zabaviti djecu koja su prepuna snage, energije? Ja se divim svim tim odgajateljima koji tu djecu drže pod okom od jutra od 7-8 sati pa do 4-5 dok roditelji ne dođu po njih. Sigurno se sad i veliki uloga roditelja se promijenila. Po cijele dane su u kući zatvoreni sa svojom djecom. Svakako da što više sudjeluju sa djecom u aktivnostima, da iskoriste sve one
stvari u svom okruženju, da osmisle neku igru, da potaknu djecu da što više sudjeluju u nekim kućanskim poslovima, što je dobro za dječje i samopouzdanje i za razvoj pozitivne slike o sebi. Ono što sam rekla, da pokret je jako važan za djecu, pa da iskoristim dijelove pokućstva za neke, stvaranje nekih poligona, loptice i tako dalje, a oni koji mogu svakako da iskoriste i boravak u svojim dvorištima, balkonima i biti na zraku. Zidovi neka postanu platno zacrtati ili baš tako ne? Tako je, podovi. Kako je situacija kad govorimo o dječjim vrtićima? Oni i dalje neki rade, postoje neki vrtić gdje se može djecu dovesti, kako ste organizirani? Tako je, znači za dječji vrtić Rijeka je dežuran vrtić Potok i za, znači, za svu djecu koja u nekom trenutku više neće moći biti kod kuće, odnosno čiji roditelji će morati početi raditi, će moći doći u vrtiće, bit će osiguran prihvat za njih, ali naravno roditelji su obaviješteni da to moraju napraviti uz prethodnu najavu. Za dječji vrtić More i dežurni vrtić je Suđurđice, a za dječji vrtić Sučak dječji vrtić Morčić. Uh-huh. Jel dovode roditelji još djecu u vrtić? Kakva je situacija? Jel bude nešto djecu u vrtićima? Znači, u ovom trenutku nemamo djece u vrtićima i upravo u tom trenutku kad djeca ostala kod kuće, mi smo pokrenuli ovu inicijativu rada online. Uskoro možda još i neke novosti na stranici. Tako je, da. Znači, naše radne grupe odgojitelja i naše koordinatorice vrijedno rade na osmišljavanju novih aktivnosti i novih projekata, tako da će se unutar nekoliko dana naći na našim stranicama i nove kategorije. Odnose se na većinom na projektiće iz područja istraživanja, domaćinstva, umjetničkog i likovnog izražavanja, iz područja nekog zdravog života u smislu svakodnevne tjelesne aktivnosti online sa djecom i sa roditeljima, zdravoj prehrani i tako dalje. Koji sadržaj najviše privuku pozornosti? Pa mogu reći da ne sve nekako atraktivno roditeljima i djeci, naročito ono što je novo i naročito kad roditelji podijele sa svojim odgojiteljima što su učinili kod kuće i kad stupe u komunikaciju sa odgojiteljima koji im jako nedostaju. Ono što moram također reći da će svakako biti naglasak na pripovijedanju i na čitanju priča, bajki, jer dječji vrtić Rijeka već unatrag 2 godine radi na promicanju kulture čitanja u našim vrtićima. Uh-huh. Što za roditelje, ako vjerujem da su rijetki, barem oba ili jedan, zasigurno imaju Facebook, ali šta za one koji se možda poklope da ga nemaju? Tako je, za one roditelje koji nemaju Facebook profile ili neka ga otvore. Neka ga otvore. Barem ili za ovu priliku. Za ovu priliku ne moraju ga koristiti u privatne svrhe, ili mogu oni koji nemaju Facebook mogu koristiti naše mrežne stranice Dječjeg vrtića Rijeka, gdje također obogaćujemo različitim sadržajima. Može se naći od različitih stručnih članaka naših djelatnika do online pričaonice i različitih ideja za aktivnosti, a također je omogućeno za roditelje online psihološko savjetovalište i savjetovalište edukacijskih rehabilitatora. I što jednoga dana, nadamo se jako brzo, kad završi cijela ova korona kriza priča, hoćete li zagasiti tu stranicu ili ćete filati dobrim vijestima, dobrim stvarima? Pa ja se nadam da to neće stati sa kad smo jednom pokrenuli. Možda će biti u nekoj manjoj mjeri, ali svakako redovito radimo i sigurno ćemo i na taj način pružati podršku našim roditeljima i djeci. Uh-huh. I evo možda još jedan poziv roditeljima koji jesu u sklopu dječjeg vrtića Rijeka. Gdje da odu, što da kliknu i kako onda je procedura? Tako je, znači za sve roditelje ovo je poziv koji se do sada nisu uključili. Evo, pozivamo vas da se uključite u našu Facebook grupu Vrtić kod kuće, to ukucate u tražilicu, odgovorite na pitanje administratora, prihvatite pravila grupe i eto, priključite se našoj maloj oazi stvaranja, igre, učenja i veselja.